Inicijativu za smjenu SDS-ovih kadrova SNSD nije uputio u predsjedničko vijeće, već u savjet ministara BiH, što znači da se o njoj neće izjašnjavati na sutrašnjoj sjednici predsjedničkog vijeća, već će se čekati zakonom predviđena procedura od mjesec dana. Ta činjenica navodi na zaključak da SNSD možda nije obezbijedio neophodnu podršku za smjenu SDS-ovih kadrova. BN je nekad bila renomirana kuća koja je imala prave informacije, znači niste u pravu. Mi se nijednom momenta nismo povodili rezultatom glasanja. Mi smo se povodili razlozima i političkim stavovima, a u glasanju na kraju krajeva, evo vi se raspitajte kod onih koji trebaju glasati, hoće li podržati ili neće podržati. Mi smo se raspitali i izračunali. Za smjenu SDS-ovih kadrova SNSD-u su potrebna 22 poslanika. Imaju 9 iz Republike Srpske, 8 svojih i jednog iz DNS-a. To znači da im treba podrška 13 poslanika iz Federacije. SDA tvrdi da neće podržati zahtjev SNSD-a, a slično razmišljaju i ostale opozicione stranke, DNZ, Pravaši, Lijanović i Stranka za BiH. Preostaju dva HDZ-a i Savez za bolju budućnost sa po 4 poslanika, te SDP sa 8 poslanika. U SBB-u mudro ćute, a SDP, uz opasku da se ekonomska i politička kriza iz Republike Srpske prenosi na nivo BiH, otvoreno trguje. Njihova podrška uslovljena je rješavanjem pitanja vojne i državne imovine, problema sa Idić-Finci, mehanizma koordinacije i svega onoga što, kako kažu, jača BiH i njene institucije. Trebamo vidjeti za mjesec dana od danas kako ćemo dobiti što bolju cijenu. Mi smo spremni da platimo svaku cijenu i da je fakturišemo bilo kome. U SDS-u kažu da im ne pada na pamet da se bave političkom trgovinom koja bi bila na štetu Republike Srpske. Srpska demokratska stranka neće davati nikome nikakve ponude, neće ulaziti ni u kakvu političku trgovinu povodom Dodikove inicijative, a moram da napomenem da kada je Dodik tražio smjenu Zlatka Lagumđije kao ministra inostranih poslova, da je tada ozvaničio princip trgovine političke oko tih stvari i da je posle Lagumđine posete u Bakince Dodik promijenio svoj stav oko smjene. Evidentno je da je sad Lagumđija u poziciji da traži ustupke i da traži trgovinu. Šta će Dodik ponuditi i kako će to izgledati ostaje da se vidi, ali šta god da ponudi, to neće sigurno biti u interesu Republike Srpske. Podršku SNSD-u bez političke trgovine ili je ta trgovina već obavljena, nesebično pruža HDZ BiH. Jedni partnerski odnos koji HDZ danas ima sa političkim strankama i šestorka, i sedmorka, i četvorka je upravo sa SNSD-om. Kada i ako SNSD dobije neophodnu podršku Bošnjaka i Hrvata i smijeni kadrove SDS-a, postavlja se pitanje ko će ih zamijeniti, kadrovi SNSD-a ili će se omastiti i koalicioni DNS. U SNSD-u računaju i na treću mogućnost. Pa moguće da neki ovo dana i promjene dres pa. Ova inicijativa će izazvati dosta zanimljivih stvari, tako da će ako ništa drugo biti zanimljivo narednih dana. Da će poslanicima biti zanimljivo ne sumnjamo, ali koliko će se političkim prepucavanjima zabaviti penzioneri koji nisu dobili obećano povećanje penzija, nezaposleni, radnici bez plata i ostali građani koji pokušavaju da prežive od poštenog rada, vidjet ćemo.